Kada kažu ovima koji dolaze iz Mekke, iz Medine, kako nemaju edeba, kako ne znaju da žive u 20. stoljeću, u 21. kako nemaju savremenosti, slično, islam je bio savremen uvijek i ostaće uvijek savremen, a ono što je od čovjekovi dostignuća čovjek naučio koji vjeruje Allaha subhane, samo će ukoristiti sebi da sebi život još lijep olakša i učini ljepšim. Ali čovjek bez vjere ne može biti savremen. Onaj ko obožava kipa, onaj ko obožava čovjeka, onaj ko strahuje od ljudi ili ne znam koga, ne može biti takav čovjek prirodan. Jer je u prirodi čovjeka da samo Allahu se preda i u prirodi čovjeka da prizna jednog Boga koji ga stvorio, takav čovjek mora biti siguran, stabilan, spokojan. Ako čovjek ne obožava Allaha, njegovo je srce opterećeno jer luta.